Dobro večer svima. Čast mi je zadovoljstvo što vas sve zajedno mogu pozdraviti u svoje osobno ime i u ime organizatora Jaska Art Festivala. Prije svega, evo ga, volio bih se zahvaliti gradonačelniku na potpori, isto tako gradu Jastrebarskom. Zahvaljujem se Zagrebačkoj županiji i Austrijskom kulturnom centru. Osim ovog koncerta, evo ga, imat ćemo još koncert Modulis kvarteta saksofona i Podium Brass Quinteta. Prije nego što mi krenemo sa našim programom, ja bih zamolio zamjenicu gradonačelnika, gospođu Nikolinu Ribarić, da dođe i otvori festival. Dobro večer svima. Pozdrav glazbenicima, hvala vam što ste se odazvali pozivu i došli večeras muzicirati ovdje kod nas u Jastrebarsko, u naš Perivoj, uz prekrasni dvorac kojemu slijedi obnova i vi ste najava te obnove i na tome vam puno hvala. I evo, u ime gradonačelnika grada Jastrebarskog, gospodina Zvonimira Novosela i grada Jastrebarskog, čast mi je zadovoljstvo otvoriti četvrti Jaska Art Festival u Jastrebarskom. Hvala. Thank you.
Dobar večer svima, u ime ansambla. Jako nam je lijepo ovdje biti u ovom prekrasnom Perivoju. Nadam se i vama. Koncert smo počeli sa djelima Astora Piazzolle, južnoamerički tango. U nastavku ćemo svirati većinom kompozicije od našeg Dubravka Palanovića. On nam piše sve stvari, većinu stvari, tako da imamo originalna autorska djela u nastavku. Nadam se da će vam se svidjeti i želim vam ugodnu večer.
Thank you.
večer svima i od mene. Evo, kao što ste mogli primijetiti, u ovoj našoj glazbi ima dosta elemenata folklora iz različitih krajeva i regija Hrvatske. Također, kao što se i program naziva tematskim nazivom Folklorna fuzija, mi miješamo stilove, kombiniramo i mislim da radimo jedan interesantan glazbeni proizvod, te planiramo u budućnosti još to razviti sa daljnjim kompozicijama. Nadam se da uživate i nastavljamo dalje.